Problem beskućnika sve je veći, ni Rijeka nije izuzetak u Hrvatskoj. Nekakvih točnih podataka, preciznih zapravo i nemamo, a po nekim procjenama u Rijeci je trenutno se nalaze negdje oko 200 beskućnika. Tu, ako bi računali i recimo ljude koji se nalaze u riziku beskućništva i u nesigurnim oblicima stanovanja, onda bi ta brojka bila puno, puno, puno veća. O velikom problemu raspravljalo se danas na okruglom stolu prevencija beskućništva. Organizacije civilnog društva koje vrše pritisak na zakonodavce sporo napreduju. Zakon je u zadnjih par godina, oni su prepoznali, 2014. se prvi put pojavio u Zakonu o socijalnoj skrbi pojam beskućnik, do tada mada nisu ni postojali, ne znam. Mi koji radimo sa beskućnicima smo dobro upoznati sa time i možda bi bilo dobro kada bi nas, dakle, oni koji su na vlasti ponekad malo i poslušali. Projekt Nova perspektiva za beskućništvo provodi se već treću godinu u suradnji 7 organizacija civilnog društva i 2 znanstvene institucije. Ono što na početku sigurno želimo, to je promijeniti definiciju beskućnika i u definiciju uključiti osobe u neadekvatnim i nesigurnim uvjetima stanovanja. Jedan od ciljeva je upozoriti na probleme koji se do sada nisu spominjali u javnosti. Upozoriti je i na to nesigurno i stanovanje, u tome je tako jako veliki broj ljudi u stvari u tom riziku od beskućništva. U sklopu projekta provedeno je 7 znanstvenih istraživanja u kojima su sudjelovali svi dionici ovoga problema, od beskućnika koji borave na javnim mjestima, preko policije i stručnjaka iz sustava socijalne skrbi, te donositelja odluka na lokalnoj i regionalnoj razini. Što je tu možda najvažnije, što je bitno, ono kao ako mi imamo namjeru kao organizacije civilnog društva koje smo pružatelji usluga i druge, ne samo civilnog društva, koje smo pružatelji usluga smještaja, da utičemo na javne politike. U stvari sve ovo radimo kako bi donesli nekakve dokumente koje bi mogli prezentirati donosiocima odluka. Jedan od problema je i regionalna nepokrivenost centara za beskućnike. Tim više je potreban nacionalni plan. Pa s lokalnim jedinicama naše članice dobro surađuju, oni sufinanciraju prihvatilišta i pronaćišta, međutim nismo zadovoljni na nacionalnoj razini. Ni sa ministarstvom nadležnim za socijalnu skrb, ni sa drugim ministarstvom. Traže iz mreže za beskućnike veću suradnju, povezivanje i međusobnih dogovora kako bi se građanima osigurao minimum za dostojanstveni život. Da stanovanje u našoj zemlji bi trebalo biti tretirano kao nekakva osnovna životna potreba koja bi trebala biti zadovoljena, a da ljudi od svojih primanja, bilo da se radi o plaća ili mirovina ili nekih socijalnih davanja, bi trebali moći sebi osigurati krov nad glavom, što naravno nije slučaj, ali jako teško. Na primjeru Rijeke, iz 2 prihvatilišta koja djeluju na području Rijeke stižu podaci kako se sve više radi o starim i nemoćnim bolesnim osobama. Mi jesmo zapravo nekakva prvu pomoć, mi smo ovdje da pokušamo zaustaviti zapravo to nekako daljnje propadanje ljudi u siromaštvu, u beskućništvo. Dok se pokušava upozoriti na veliki rizik od beskućništva, ima li Rijeka rješenja i za postojeću situaciju? Ali gledajte, dakle, kapaciteti u Rijeci, dakle, imamo dva prihvatilišta za beskućnike koje ukupno imaju kapacitet 28 osoba. Da li je to dovoljno ako znamo, dakle, da u Rijeci sigurno postoje negdje nekakvih 200 beskućnika, pa da ih je i upola manje i dalje su ovi kapaciteti premali. Prihvatilišta provode brojne programe inkluzije, vraćanje na tržište rada ili trajna rješenja poput smještaja u dom ili u nužni smještaj grada Rijeke.